Gradske teme. Gradske teme Podravskog radija i ovog petka u našem programu, u kojima i ovog petka pozdravljam svoje današnje sugovornike. Sa mnom su evo u studiju gradonačelnik grada Đurđevca, gospodin Hrvoje Janči. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan i lijep pozdrav. I predsjednik gradskog vijeća grada Đurđevca, gospodin Željko Lacković. Dobar dan. Dobar dan, lijep pozdrav vama i slušateljima. Evo, započet ćemo s onim što smo već evo čuli. Govorili smo i prošli puta o cijepljenju. Rekli ste da će punkt biti drugi punkt u Đurđevcu organiziran danas i jest u sportskoj dvorani srednje strukovne škole. Evo, gospodine Janči, gospodine Lacković, bili ste tamo, evo, gradonačelniče, recite nam vi kakav je odaziv, da li je sve bilo okej? Pa evo, za sada sve protiče u najboljem redu, organizacija je dobra, 1400 ljudi je bilo prijavljeno za današnje cijepljenje, odazvalo se 900 ljudi na dolazak i... Kojim cijepivom se cijepe? Pa evo, AstraZeneca je danas kod nas u Đurđevcu. Dobro, ali ima straha od nuspojava i ostalog, ili znate šta? Pa mi smo razgovarali s ljudima, ljudi su zadovoljni, ovi koji su došli da imaju mogućnost cijepljenja. I evo, ovo cijepljenje je organizirano za područje grada Đurđevca i za pacijente s područja općine Ferdinandova. Znači nisu svi naručeni iz Đurđevca, ali tako? Nisu svi iz Đurđevca, da. Dobro, evo, gospodina Lackoviću, znamo evo s ovim punktovima i koji su već u tijeku i koji su najavljeni, medicinsko osoblje je puno posla, ne samo u ovim punktovima, nego i proteklih godinu dana i više. Što oni kažu, kako se snalaze? Pa mislim da je možda najveća zasluga i najveći teret ove korona krize pao na neke koje možda dovoljno ne vidimo, to su svakako zdravstveni djelatnici, dakle liječnici, medicinske sestre, medicinsko osoblje. Koristim priliku ovu da im se zahvalim na njihovom trudu, angažmanu, dakle ne samo danas na cijepljenju, nego i sve ove izvanredne situacije koje moraju odrađivati u bolnicama, a posebno ovako kada moraju izvan svojih ordinacija djelovati, dakle u jednim uvjetima dvorana. Nije to lako organizirati, ali svima koji su tu u organizaciji i na poslu, mi smo se danas zahvalili, između ostaloga simbolički smo im donijeli malo kolača slatkog i to nazvali jedan slatki COVID dodatak. Vjerujemo da će se iznaći i adekvatna novčana sredstva, znamo da neki liječnici dobivaju određene dodatke na svoja primanja, plaće, neki ne, i smatram da svakako treba i medicinsko osoblje posebno nagraditi i financijski za ovaj trud koji ulažu u COVID krizi. Gospodine Laskoviću, jeste li se cijepili? Kad ne, sam već kod toga? Dakle nisam, vidio sam tamo dosta ljudi, mahom su ljudi starije dobi, ali bilo je nešto i mlađih, dakle postoje ljudi koji su rizične skupine i koji su iskoristili priliku i uspjeli se cijepiti. Doći će vrijeme i za nas mlađe, ali svakako pametno je se cijepiti, jer bez obzira na nuspojave koje čujemo, vidimo da je veliki broj slučajeva smanjen tamo gdje je došlo do procjepljivanja u državama, dakle gdje je veliki broj populacije procijepljen, tako da mislim da cijepljenje neće imati u konačnici alternativu. Evo, govorili smo i prošlog petka upravo to da nam dolaze lokalni izbori, kreće polako ta predizborna kampanja, to jest već je krenula. Evo, vidimo i da je stožer naš županijski postrožio i mjere i donio odluke o zabrani posjeta staračkim domovima u svrhu političke promidžbe, s obzirom da ste i vi u kampanji, kako to komentirate? Evo. Pa to je jedna bila brza reakcija, dakle, našeg stožera, dakle, apsolutno bi bilo neprimjereno u ovo predizborno vrijeme, a jučer je praktički krenulo to predizborno vrijeme do službenog početka izborne kampanje tamo 1.5. koristiti ulazak u staračke domove. Mi smo bili jučer na području Križevaca i tamo smo obišli njihove staračke domove. Odnijeli smo u svaki dom jedan paket od 35 knjiga. Odnijeli smo nekoliko društvenih igara, dakle, čovječe ne ljuti se, ima jedna igra, pazi se virusa i tako. Dakle,
umirovljenici, odnosno osobe koje su rizične, naročito ovi koji su u staračkim domovima, oni jesu procijepljeni, ali se moraju posebno paziti i smatrali smo na ovaj način, dakle, da ćemo im razveseliti, uveseliti ove dane i njihovu nemogućnost komuniciranja i kretanja. Želim napomenuti da apsolutno nigdje nismo ulazili u ni jedan dom, u nikakve prostorije, nego smo samo vlasnicima, ravnateljima ili osobama koje su zadužene za vođenje doma predali, dakle, jedan naš poklon svim korisnicima staračkih domova povodom nedavnog dana županije. Dakle, sve u skladu s preporukama. Jasno. I proći ćemo i ovaj naš teren, tako da kažem, dakle, i cijelu ovu našu podravsku stranu naše županije, tako da svi koji slušaju bit će posjećeni od strane naših aktivista, mene osobno, i dobit će svoje knjige i svoje društvene igre. Evo, gradonačelniče, vratimo se evo u grad Đurđevac. Je li sve spremno za preseljenje u nove prostore gradske uprave? Kad se očekuje preseljenje? Pa evo, idućeg tjedna do dana grada će biti i preseljenje. Bit će i primjerena mala svečanost, sele se sve gradske službe, preselit će se i službe MUP-a za rad sa građanima, za izdavanje osobnih dokumenata, za pregled oružja. Županijski službenici su već u zgradi, dakle, za izdavanje građevinskih dozvola, matični uredi, selit će se i inspektorati i savjetodavna agencija, Agencija za poljoprivredu i hranu. I zapravo od idućeg tjedna će svi ljudi svoje poslove sa službama obavljati u novoj zgradi gradske uprave. Moram reći da je stvarno značajno povećana dostupnost službi, jer nova zgrada ima i dizalo, imamo i pristupačnost za invalide, ali jednako je tako i bolje organiziran prostor, tako da će građani, ja vjerujem, stvarno dobiti jednu bolju razinu usluge. Evo, gospodine Lackoviću, znamo da je do sada u zgradi bila i vijećnica. Gdje će se sada održavati gradsko vijeće? Pa mi smo od vremena kada je krenula djelomična rekonstrukcija sadašnje gradske uprave održavali na različitim mjestima u gradskoj knjižnici, sjednice gradskog vijeća, nekad smo ih održavali u muzeju Utvrdi Stari grad, ovisno o broju ljudi koji su trebali biti prisutni ili mjerama koje su bile na snazi. U budućnosti će ponovno naša stara gradska vijećnica imati svoju ulogu koju je imala i nekada. Dakle, nakon što ovaj kompleks sadašnje gradske zgrade i aneksa od dvije zgrade tamo gdje je porezna bude u narednom razdoblju prilagođen i operativno predstavljao centar za osobe sa invaliditetom, dakle, starački dom koji će tamo funkcionirati, jedan dio, dakle, ovaj gdje je bio vijećnica i gdje je sama gradska uprava, će i dalje ostati u, za određene protokolarne posjete, dakle, neće biti sve pretvoreno u dom za starije osobe. Ono što je još bitno napomenuti, da nakon ovog preseljenja ostaje u ovoj zgradi djelovati porezna uprava koja čeka dovršenje svojih prostorija u zgradi FINE. Njihovim preseljenjem, koje mora biti u relativno kratkom roku s obzirom da će krenuti radovi na ovim zgradama, će se dovršiti taj cijeli ciklus spajanja službi koje su imale za cilj veću dostupnost građana i njihovo funkcionalno spajanje. Evo, spomenuli ste taj centar za osobe s invaliditetom, to će u budućnosti zapravo biti ova stara zgrada u kojoj ste još uvijek vi sada. Kako je trenutno stanje? Sa svoja dva aneksa. Trenutno je dokumentacija na potvrdi prije raspisivanja javne nabave, dakle, bit će raspisana javna nabava i mi očekujemo da bi ove godine trebali krenuti radovi i da bi tijekom sljedeće godine trebala primiti prve korisnike. Evo, dan grada je pred nama, hoće li biti svečane sjednice? Svečana sjednica u jednim specifičnim okolnostima. Prvo zato jer se uskoro raspuštaju predstavnička tijela, s druge strane imamo situaciju ograničenog broja osoba koje smiju biti prisutne i smatrali smo da jednostavno to ne bi bila adekvatna svečana sjednica, jer kada bi pozvali sve one laureate koji su dobili svoje nagrade i gradske vijećnike, jednostavno već bi zatvorili, odnosno popunili dozvoljeni broj osoba, dakle 25, to je
jedan poseban događaj, uobičajeno, dakle, kada se pozovu svi oni koji marljivo rade od društvenog, javnog, sportskog, gospodarskog, poduzetničkog života, i bez tog jednog, te širine, ne bi to bila adekvatna sjednica. Mi ćemo pričekati neka bolja vremena, dakle, čekamo da ova kriza posustane u tom svom trećem valu i da se steknu uvjeti da se mogu pozvati svi ljudi. Nadamo se da će to biti vjerovatno tamo u ljetnim danima, možda za našu Picokijadu, dakle, kad će biti taj, ti ljetni dani, onda će biti možda moguće održati, i onda bi održali i tu svečanu sjednicu. Evo, gradonačelniče, što će onda s obzirom na uvjete biti organizirano i planirano za Dan grada? Pa za Dan grada ćemo imati više manjih događanja koji će biti u skladu sa trenutno aktualnim epidemiološkim mjerama. Imat ćemo svečanu predaju prostora u Domu kulture našim udrugama koje trenutno nemaju adekvatne prostore za svoj rad. Imat ćemo već spomenuto preseljenje u novu zgradu gradske uprave. Možemo reći, veći događaj bit će svečano otvorenje našeg hostela u Park Šumi Borik, koje je planirano baš za petak, za Dan grada, kada će biti i sveta misa povodom Dana grada, a za vikend su, evo, planirane i kazališne predstave, naravno sa ograničenim brojem ljudi, sukladno epidemiološkim mjerama. 100 ljudi može biti u našem Domu kulture, ali evo, htjeli smo jedan taj društveni dio omogućiti građanima povodom Dana grada. Ono što vjerovatno mnoge slušatelje zanima, dakle, sajmovanje je zabranjeno, neće biti sajmova na glavnom gradskom trgu, neće biti onih tradicionalnih događanja, ali ipak ćemo, evo, sa ovim manjim aktivnostima pokušati obilježiti Dan grada. Evo, i za kraj, vjerovatno će se sva, ne vjerojatno, nego hoće sva ta ograničenja preslikati i na izbornu kampanju koja kreće. Gradonačelniče, kako će se i kad predstavljati vaše liste i kandidature? Pa evo, gradsku listu ćemo predstavljati u ponedjeljak u 10 sati, opet u ograničenom broju ljudi, dakle, sa članovima liste i sa medijima. Svi se prilagođavamo i sa kampanjom i sa aktivnostima ovoj trenutnoj situaciji sa COVID-om. Gospodine Lackoviću, vi ste najavili, ali niste službeno predstavili. Kad se očekuje vaše službeno predstavljanje kampanje? Da, moj zadatak je malo izazovniji nego gradonačelnika Jančija. On će to lakše odraditi. Dakle, grad Đurđevac je samo jedna od 25 jedinica lokalne samouprave koje su sastavnice naše Koprivničko-križevačke županije. Mi smo najavili i pokazali javnosti da smo se nezavisni, bez obzira da li kandidatske liste grupe birača ili nezavisni, kao politička platforma okupili, dajemo si međusobnu podršku. Mi ćemo biti aktivni kroz ovih 15 dana sakupljanja potpisa, druženja sa građanima, ali opet sve u granicama koliko je to moguće. Nastojat ćemo koristiti sve druge kanale komuniciranja, dakle, od Facebooka, od Instagrama, od weba, od vas, dakle, medija, od radija, od portala. Dosta je ljudi danas prisutno, odnosno koristi društvene mreže, tako da vjerujemo da ćemo u većem dijelu uspjeti doći do svih onih koji bi trebali donijeti odluku, dakle, 16.5. kome dati povjerenje za vođenje. Mi ćemo predstaviti i listu, isto kao što kaže gradonačelnik. Lista tamo ima 37 ljudi, automatski ju ne možemo predstavljati u jednom događaju, ali ćemo izdvojiti one pojedince koji od svake od pojedine općine će predstavljati svoju općinu na toj listi i pokazati ozbiljnost namjere da svojim porukama dopremo do svih onih skupina koje smatramo bitnima, da oni vide da mi razumijemo i njihovu ulogu u društvu ili njihovu potrebu, i nadam se da će ipak biti taj minimum uvjeta moguć i da neće doći do odgode samih izbora, jer znamo da je moguće da dođe i do odgode, da je zakon izmijenjen. Ja, ukoliko bi bila zaista teška situacija oko korone, vjerujem da
u toj situaciji ne bi imalo smisla provoditi izbore. Hvala gospodine Lackoviću, evo vrijeme nam curi, imamo li gradonačelniče, gospodine Lackoviću, poruku za kraj, kratko. Pa evo danas imamo i otvorenje izložbe našeg umjetnika Zdravka Šabarića. Nažalost ne mogu svi prisustvovati opet zbog mjera, ali ja pozivam slušatelje svakako da posjete izložbu u vremenu koje je pred nama. U muzeji grada Đurđevca. Tako, da. Tako je. Evo, hvala vam na gostovanju, vidimo se i čujemo se drugom prilikom. A vama, hvala. Poštovani slušatelji, hvala na pažnji. Bile su ovo još jedne gradske teme. S nama su u studiju bili gradonačelnik grada Đurđevca Hrvoje Janči i predsjednik gradskog vijeća grada Đurđevca gospodin Željko Lacković. Ostanite svakako s nama, u nastavku slijede vijesti. Dobar vam dan uz Podravski radio. Gradske teme.